Doba našli to pisac. I po drugi, više Vengoća dozvoljava obzir prema staračkoj čangriživosti. Starčevu kroniku ukreja je istinela. Ništo je ka preinačija i razvodnija, izbacivši cile cilcate glave i godine, pa je plasira ka svoju dalmatinski. 5. godine. Hrvatske su snage bile u potpunosti spremne stati na kraj tome teroru. Toga ponedjeljka u 5 sati i 30 minuta počela je vojno-redarstvena akcija Bljesak za potpuno oslobađanje zapadne Slavonije. Predaju se bezuvjetno! Gospodine ministre, došao je pukovnik Puljeze. Kompletni sastav srpske vojske s bijelom zastavom se želi predat bezuvjetno. Na 1000 metara od nas, Đakula, Stevo, svi predaju se svi bezuvjetno. Dobro. Viktorija! Ovom i ovakvom pobjedom Hrvatska je dokazala pobunjenim hrvatskim Srbima, a i međunarodnim čimbenicima, da ima oružanu silu koja je kadra osloboditi sva još okupirana područja ako se to ne ostvari na miran način u suradnji s međunarodnom zajednicom. Za samo 36 sati na tom je prostoru uspostavljena civilna vlast Republike Hrvatske. Za promet je otvorena autocesta i željeznička pruga kroz zapadnu Slavoniju. Nakon 4 godine prognani Hrvati vratili su se svojim domovima, spaljenim, srušenim, opljačkanim. Danas je slika sasvim drugačija. Prognanici postaju povratnici, obnavljaju se cijela naselja, nizovi novih domova, blješteći crveni krovovi. Divlje zapuštene ulice dobivaju svoj pitomi negdašnji mir. Bezbrižna igra djece, uređena naselja, zasijana polja, izvjesna budućnost. Na tim je prostorima hrvatska duša ponovno udahnuta, a dom, najdraže mjesto svakoga čovjeka, dobiva svoje intimno značenje. Zapadna Slavonija i svi hrvatski Vukovari, svak na svoj način važni i bez kojih se ne može gospodarski, politički, psihološki, bez kojih se ne može na bilo koji način, čekali su svoj trenutak. S umproforom ili bez njega, s podrškom, okrenutom u plašt nemoći, neznanja, licemirja, trgovine interesima ili bez njih. 4 godine priprema, čekanja, sumnje, vjere i nade. Rezolucije, dogovori i sporazumi donosili su olakšanje, ali i neizvjesnost. Otvaranjem autoceste činilo se da je krenulo. Otvaranje žile kucavice značilo je početak postupne obnove i povratak civilizacije, makar na jedan dio okupiranog područja i hlađenje usijanih glava. Kulminacija srpskog nepoštivanja mirovnog dogovora je razbojnički čin 28. travnja ove godine, pri kojem su poginuli 4 građana te zatvaranje autoceste za promet. Isto vrijedi i za cestu Pakrac-Požega, koja je, nažalost, mjesto posljednje tragedije. Tamo su pobunjeni Srbi pucali na osobno vozilo, prigodom čega je jedna osoba teško ranjena, a druga oteta. Cesta Pakrac-Požega bez ovog napada dosad bilježi čak 34 slična, koji su, nažalost, rezultirali s 13 mrtvih civila. Spomenimo samo neke. Pogibija prošle godine u prosincu 63-godišnjeg austrijskog državljanina, invalida, ubijenog iz zasjede. Na osobno vozilo pucano je sa čak 160 metaka iz 2 rakete. Neposredno prije toga poginuo je i stanovnik Pakraca, isto tako ubijen iz zasjede. Svi ovi događaji, uključujući i ove nedavne,
kada je pucano po slučajnim prolaznicima koji su putovali autocestom, izazvali su opravdano ogorčenje u hrvatskoj javnosti. Svim tim terorističkim akcijama srpski pobunjenici dokazuju svoj pristup rješenju krize u Hrvatskoj. A to je suprotstavljanje mirnoj reintegraciji za koju se hrvatska politika zalaže. Gubljenje političke i psihološke bitke na geopolitički i gospodarski iznimno važnom području, koje nikad u povijesti nije bio sastavni dio nikad ostvarene velike Srbije, kninski teroristi očito nisu mogli podnijeti. Računali su na podršku Beograda, neodlučnost međunarodne politike, popustljivost i strpljenje Zagreba. Kao da su zaboravili prosinac 1991. kada je ostvarena prva faza oslobođenja zapadne Slavonije. Upozorenja nisu htjeli čuti. Nisu htjeli vjerovati ponuđenom miru, nacionalnim i građanskim pravima. Nisu htjeli vjerovati da istrpljenje, a ponekad i suzbijanje nacionalnog ponosa ima svoje granice, ali i snagu. Ako bi to vrhovni zapovjednik zatražio od nas danas, i u zraku, i na kopnu, i na moru, mi bi mogli u potpunosti zadovoljiti njegove zahtjeve. Odluka je pala. Pravna država, po svim unutarnjim i međunarodnim pravnim propisima, preuzela je odgovornost za uspostavljanje i poštivanje pravnog poretka i ostvarivanje prava svih građana na slobodu kretanja i rada. Preuzela je odgovornost za zaštitu života i slobode svih svojih građana. To i pravo nitko nije mogao osporiti. Početak je bio brz, djelotvoran i profesionalan, školski primjer znanja i sposobnosti. Istovremeno sa tri strane, istok, zapad, sjever prema jugu. Srbi na okupiranim područjima upozoravani su u posljednje vrijeme u nekoliko navrata na moguće posljedice provokacije i izazivanja incidenata koji su za posljedice imali, kao što je poznato, i ljudske žrtve. Ne vjerujem zapravo da bi jedna država mogla dulje tolerirati takve postupke i Hrvatska je zajedno sa međunarodnom zajednicom pokušavala riješiti situaciju, no bezuspješno. Stoga je jutros u 5 sati počela akcija redarstvenih snaga Republike Hrvatske, koja je svrha osigurati slobodan promet i spriječiti terorističke napade na putnike na dijelu ceste Zagreb-Lipovac. Naše su snage u kasnim poslijepodnevnim satima izvršile uspješan prodor i to na pravcu Novske i Gradiške prema Okučanima i na određenim sektorima nalaze se u izravnoj vatrenoj vezi. Pokušaj prodora oklopnih i mehaniziranih postrojbi iz Bosanske Gradiške uspješno je spriječen. Naše postrojbe, odnosno redarstvene snage Ministarstva unutarnjih poslova, kontroliraju to područje. Srpske terorističke skupine su se izvukle jednim dijelom su uklonjene. Mogu vam kazati, evo, bilo je objavljeno, pratio sam i njihova izvješća, da je spomenik u Jasenovcu srušen i to koriste kao opravdanje za napad na naše gradove. Evo, ja sam se upravo vratio s tog područja i spomenik je neoštećen, to se može i pogledati uskoro, tako da ono što oni koriste u svoje nekakve propagandne svrhe zaista nema nikakvog osnova. Ova tabla je gdje se nalazila? Evo, ovo smo uklonili sa autoceste u blizini Rajića i mogu vam kazati da je ta cesta sada također slobodna i pod kontrolom redarstvenih snaga Ministarstva unutarnjih poslova.
Akcija redarstvenih snaga ograničenog lokalnog karaktera radi uspostave sigurnosti sprovodi se od jutros i na širem pakračkom i lipičkom području. Kao što se je očekivalo, neprijatelj je u nemoći uzvraćao projektilima po Pakracu, Lipiku i okolnim mjestima. Vijest o oslobođenju Jasenovca, koju je objavio i srpski radio na okupiranom području, a potvrdila glasnogovornica UNCRO-a Susan Manuel, obradovala je građane koji su s puno dostojanstva i bez panike akciju pratili u zaklonima ili stanovima. I koliko god se bojimo, strašno se bojimo svi, jer to su normalne ljudske reakcije, toliko mislimo da će se valjda jedan put osrediti, a to su stvari koje u biti očekujemo već 4 godine. Stalno opterećenje blizine crte razdvajanja i stalne provokacije opterećuju zamah obnove i mislim da je najnužnije od svega da se tog psihološkog tereta oslobodimo da bi mogli krenuti na boljitak svih građana naše države, čak i mnogih od njih preko koji su pod okovima velikosrpskih militarističkih snaga. Pred kraj prvog dana redarstvene snage dospjeli su na prilaze Okučanima, središtu i simbolu pobune i terorizma u zapadnoj Slavoniji. Panika među teroristima. Dejstva se vode jutros od 5:30. Trpimo snažnu artiljerijsku vatru. Mi ratujemo od jutros, znači od jutros. Ja pozivam ovdje narod Srpske Slavonije da sa sve što je sposobno da nosi pušku, da uzme pušku i da ide na liniju da branimo ovaj prostor. Žestoki i koordinirani napadi hrvatske vojske na zapadnu Slavoniju nastavljaju se i danas. Ustaške snage prodiru sa svih strana. Domobrani i ustaše napale su goloruk srpski narod. Gdje je tu takozvana mirna integracija? Rat u zapadnoj Slavoniji se nastavlja. Prema nepotpunim informacijama sa oko 30.000 ustaša napada se zapadna Slavonija. Prema nekim informacijama također nepotvrđenim presječen je put prema Okučanima. Kako vidite i sami, kolone izbjeglica prelaze u Republiku Srpsku. Niko ne treba da ima zabludu da se mi nećemo braniti zajedno. Branit ćemo se zajedno jer smo mi jedan narod. Napad Hrvatske na Srpsku krajinu samo može ubrzati naš proces ujedinjavanja Srpske i Srpske krajine. Uzbuna u svijetu, upozorenja i pritisci. In the former Yugoslavia, new fires of war. A wider war seemed, if not inevitable, at the very least more likely. Zapadna Slavonija, područje kroz koje prolazi autocesta Zagreb-Beograd, najmanja je od 3 enklave pod zaštitom snaga UN-a koje sačinjavaju samoproglašenu srpsku mini državu Krajinu. To je i samo žarište hrvatske vojne kampanje. Hrvatska je vojno nadmoćnija. U usporedbi s pobunjenim hrvatskim Srbima, hrvatska vojska ima dvostruko više ljudi na terenu. Hrvati također imaju znatno više teškog oružja, čak i ako se u to uključe i tenkovi. No, vojna bi se ravnoteža promijenila u slučaju da se u sukobu uključe i bosanski Srbi. Srbi bi u tom slučaju bili brojčano slabiji, no imali bi mnogo više teškog oružja od Hrvata. To znači da, unatoč njihovom uvjerenju, nije sigurno da bi hrvatska strana bila pobjednička u slučaju novog rata radi ponovne integracije krajinskih Srba. Je li stanje doista ozbiljno? Stanje je vrlo ozbiljno. Teško je dati pretjeranu ocjenu o ozbiljnosti odluke hrvatske vlade o ovoj ofenzivi u Hrvatskoj. Smatram da će to dovesti do ujedinjenja bosanskih i hrvatskih Srba, a položaj UN-a u Hrvatskoj, ali i u Bosni, bit će znatno otežan. Srbi će reći da više ne mogu prihvaćati novi mandat u Hrvatskoj. Ne uvjerimo li hrvatsku vladu da povuče svoje snage i ne zauzme cestu Zagreb-Beograd, koja je dosad bila u srpskim rukama, te da ne zauzima područja, naći ćemo se u velikoj nevolji. Gospodin Owen gubi iz vida činjenicu da je riječ o suzbijanju terorizma. U svojoj nemoći da zadrže prodor hrvatskih redarstvenika, pobunjeni su Srbi odgovorili terorističkim topničkim napadima na hrvatske gradove, Novu Gradišku, Pakrac, Karlovac i Sisak, a u nekoliko hrvatskih gradova oglašena je opća opasnost.
Evo, nalazimo se u centru Okučana, negdje je oko 13 sati i 40 minuta. Naše jedinice, dakle, redarstvenici i pripadnici teritorijalnih snaga Hrvatske vojske ušli su ovdje prije sat vremena i vidimo kako ovdje raspoloženje vlada. To je veliki teritorij, tako da je bilo dosta napora, bilo je pješačenja ove postrojbe i preko 20 km da bi ušla u ovaj grad, a raspoloženje možete sami znati, nakon 3,5 godine Okučani su ponovo pod hrvatskom kontrolom. Pobunjeni četnici su vidjeli, pružili su otpor jučer cijeli dan, cijelu noć i jutros, ali su vidjeli da su naše postrojbe daleko jače, tako da su bile prisiljene na povlačenje preko Save. Zašto smo ih pustili? A naš odnos prema civilima možete ovdje vidjeti, nijedan civil u ovome gradu nije povrijeđen, ni srpske ni hrvatske nacionalnosti, jer to su sve građani Republike Hrvatske, to jest hrvatski državljani koji imaju pravo da budu u ovome gradu. Tako da će s njima biti postupano kao prema građanima Republike Hrvatske preko civilnih struktura. Borili smo se za svoje, to smo uspjeli, zato smo presretni. Ovoj sreći kraja nema, mi smo odradili jedan veliki posao. Smatramo da sad ostalo što stoji pred nama nije problem, jer smo sad pokazali da možemo. Hrvatska će biti uskoro cjelovita, to niko ne mora u to sumnjati. Prognanik sam ovdje iz Gornjeg Bogića, evo ovdje prvi put nakon 5 godina se ljudi nalazim. Možete reći svima prognanicima koliko ih ima, svi će doživjeti ovo koji ja. Ja mislim da mi je ovo drugi rođendan u životu. Niko sretniji od mene. Ulazeći za tenkovima postrojba Hrvatske vojske u centar Okučana, uočili smo napuštene kuće i pred njima grupe civila, uglavnom građana srpske nacionalnosti, koji nisu pobjegli u zbjegovima prema Bosni, a naoružani i pobunjeni Srbi, koji se i pored žestokog otpora nisu mogli suprotstaviti nezaustavljivim hrvatskim snagama, razbježali su se glavom bez obzira. O tome uz ostalo svjedoče i ovaj zarobljeni srpski tenk na kojem smo snimili oduševljene osloboditelje Okučana, vozilo samozvane milicije fantomske srpske države, kao i brojni drugi detalji. Na potezu od Nove Gradiške do Okučana hrvatski redarstvenici i pripadnici teritorijalnih postrojba Hrvatske vojske jučer i danas oslobodili su iz sela Medari, Smrtić, Gornji Bogićevci i Kosovac. A ne, gdje me da uslikati? To im je tak. To im je u sredinu. Pozivi srpskih zapovjednika da se svi, kako su rekli, sposobni za obranu zapadne Slavonije prihvate oružja, propali su u prvom pokušaju. Većim dijelom dakako zbog nemogućnosti da se suprotstave hrvatskim snagama, a dijelom zbog toga što su njihovi zapovjednici bili daleko u pozadini. Najbliži im je bio u Banja Luci, odnosno na ladanju u Laktašima. Nastavljeno je razbijanje terorističkih skupina koje su se povukle na Psunj. U 14 sati počeli pregovori o predaji posljednje veće skupine naoružanih Srba koja se nalazi na području Pakraca. Hrvatska vlada dala je nalog Ministarstvu pomorstva, prometa i veza da se autocesta Zagreb-Lipovac otvori sutra, a za nekoliko dana čim prije željeznička pruga Zagreb-Vinkovci. U nemoći da zaustave napredovanje hrvatskih snaga, teroristi su bombardirali Pakrac, Karlovac, Novsku, Zagreb. Križanićeve, jednoga sa Jelačić placa, jednog ispred hotela Jadran. Sutra otvaramo ne samo autocestu, ne otvorit ćemo kroz par dana i željeznicu do Vinkovca, ali i čitava zapadna Slavonija je sada slobodna.
Jednostavno u toj nesreći moramo biti zajedno upućeni jedni na druge, hrabreći jedni druge i želeći pomoći jedni drugima. A neka sva ta patnja bude jedna velika molitva da se svrši ovaj okrutni rat, taj teror koji traje već 4 godine nad Hrvatskom, koji traje u Bosni i Hercegovini. Well, let me say, with regard to the attacks in Croatia, these were attacks by Orkan rockets from the Serb-held territory containing cluster bombs. Cluster bombs are intended to do one thing, and that is kill people. Sending them into the center of a European capital is intended to kill lots of people. It was a vile and repugnant act, and it does represent a potentially dangerous escalation of the war. Ovaj put gospodin Oven nije ništa rekao. Uostalom, slika je govorila više od riječi. Nalazimo se u Okučanima. 16 sati je i 40 minuta. Nalazimo se ispred zgrade takozvane Narodne skupštine oblastnog vijeća Okučane u takozvanoj Republici Srpskoj krajini. To je zgrada koja je donijela vjerojatno puno zla. Mjesto gdje se dogodilo puno toga, mjesto gdje su odlučili o tome da se proglasi takozvana oblast Zapadne Slavonije. U ovom trenutku Okučani su potpuno slobodni. U njima se nalaze pripadnici redarstvenih snaga te teritorijalne obrane Hrvatske vojske. Možemo s vama razgovarati? Možete, nećete se ništa ljutiti na nas. Je li prema vama ružno postupaju? Ne. Bilo nekih problema, je li vam je neko prijetio? Niko nije ništa, brate, sve je u redu bilo, da niko ništa ne... Vojska vam loži vatru. Hrvatska vojska. Da. Tako je, Bato, tako i treba. Dečki će vam pomoći, nema problema. Samo vi lijepo, oni će vam pomoći i stoku, sve će vam oni pomoći poklati. Nema na čemu, Bato. U 16 sati i 20 minuta ovdje u Jasenovcu ministar unutarnjih poslova Republike Hrvatske Ivan Jarnjak simbolično je otvorio postaju Jasenovac, policijsku postaju Jasenovac, prvu na okupiranom, sada već bivšem okupiranom teritoriju Republike Hrvatske. Neka vam bude sa srećom i trebate da čuvate pravni poredak Republike Hrvatske, jer Hrvatska država je pravna bila i bit će. Tako je bila za sve građane. Bit će i od tada. Hvala lijepo, gospodine. Hvala lijepo. Hvala. Ajmo pogledati da vidimo pa da idemo. Čestitam načelniče. Sada Hrvatska Kostajnica na redu, jer je to samo ispostavi Hrvatske Kostajnice. To brže, gospodine. Čestitam vlada. Hvala. Svako dobro. Ajmo pogledati. Dečki, želim vam puno sreće, čuvajte se, treba biti oprezan, jer vi znate i mi znamo s kim imamo posla, prema tome treba biti oprezan. Ali javni red i mir i hrvatski policajac je ovdje. Puno sreće. Živjeli. Hvala. Nakon više od 3,5 godine hrvatski barjak ponovno se vijori kraj mosta na rijeci Savi između Stare i Bosanske Gradiške. Izvrsno organizirana i vođena zajednička akcija hrvatskih redarstvenika i pripadnika teritorijalnih postrojba Hrvatske vojske uspješno je okončana u posavskom dijelu Zapadne Slavonije. Oslobođena su sela Čovac, Gređani, Vrbovljani, Novi Varoš, Donji Varoš, Gornji Varoš, Uskoci i mjesto Stara Gradiška. Cijela lijeva obala rijeke Save od Jasenovca do Stare Gradiške i dalje nizvodno, koja je bila u rukama pobunjenih Srba, sada je pod nadzorom hrvatskih vlasti. U Staroj Gradiški ostalo je nekoliko civilnih osoba prema kojima su osloboditelji bili vrlo korektni, jamčeći im sigurnost života i imovine. Kao i prethodnog dana u Jasenovcu, u Okučanima, otvaranjem policijske postaje, počinje uspostava civilne vlasti.
No teroristi se ne mire s porazom. Za ovo što je Tuđman napravio prema vama ovdje, protumjeru, mi smo bombardovali sve njihove gradove. I Sisak više puta, i Karlovac, i Zagreb, i juče i danas. To je napravljeno radi vas. Danas je bio uslijedio ultimatum. Ukoliko budu dalje napadale naše snage u okruženju, poslije toga tučemo i dalje Zagreb i razaramo njihove gradove. Poslije toga su molili da se prestane tući Zagreb, da će pustiti naše ljude iz okruženju, ono što vas najviše zanima. Mi u stanju da dajemo ultimatume, njih ima 50.000 oko naših 5.000. I mi smo u stanju da... Mi smo sad u stanju da ih dajemo taj ultimatum i to su pristali odmah. Ja bi bio sretan da ponovim da smo imali snage i da se odbranim, bio bi sretan. Ali desilo se da je neprijatelj bio momentalno jači. Na meti je ponovno Zagreb, opet središte grada i opet nove žrtve. Civili, djeca u dječjoj bolnici u Klajićevoj. Ulice izgledajući iz MUP-a dakle, nastradala istina. Primjere takvih zločinačkih napadaja, kakve su jučer i danas izvršili srpski teroristi na glavni hrvatski grad Zagreb i na njegovo građanstvo, a prije toga i na Sisak, Karlovac i druge hrvatske gradove, teško je naći i u ratovima nacifašističkih osvajača. U svezi s tim, ovim dajem znati svima takvima da ukoliko još jednom ponove takav zločinački napadaj, da će Hrvatska država najodlučnije odgovoriti da bi se spriječio svaki dalji terorizam. Autocesta je, a to je bio i cilj akcije, dan ranije simbolično, sada i praktično otvorena za sav promet. Na Psunju završna akcija i predaja preostalih pobunjenika. Hrvatska svima koji nisu počinili zločin jamči primjenu zakona o oprostu i sva građanska i nacionalna prava. Jamči im povratak kućama ili, onima koji to žele, slobodan odlazak iz zemlje. Ujedno poziva sve Srbe na okupiranim područjima da se distanciraju od terorista, polože oružje i prihvate mirnu reintegraciju u ustavni i pravni poredak. Time po tko zna koji put opovrgava sve optužbe i neistine o maltretiranju zarobljenika, nasilnom protjerivanju srpskog stanovništva, razbojstvima i pljački. The whole operation from detaining the people until sitting down in the gym was organized and conducted by the Croatian police with some assistance of the military police. It was done in a very professional, competent manner, and there was no violation of human rights at all, not at all. S ratnim se zarobljenicima postupa u skladu s međunarodnim konvencijama. A to što su smješteni u improvizirane zarobljeničke centre u kojima imaju redovitu prehranu i liječničku skrb, normalan je postupak koji se primjenjuje u takvim situacijama. U istinitost službenih informacija uvjerili su se i predstavnici humanitarnih organizacija i strani novinari. Uostalom, istina je najbolje oružje protiv laži i izmišljotina. Ovako, kao prvi pogled, kad su ljudi gore došli, vidim da je sve u redu, ne dira nas civile, niko ništa i ja sam zadovoljna. Kanite ostati kod svojih kuća? Da, kako? Kod svojih kuća, a da gdje? I ja želim ostati ovdje. I prihvatiti? I prihvatiti sve. Godine su, kud god okrenem, tu sam penziju zaradio, ne bi želio da umem. Da li je trebalo do ovoga svega doći? Da je malo bilo bistrine opšte i nas se to nije ni pitalo. I izražavam još jedanput čvrsta jamstva da će Hrvatska država poštivati sve i civilizacijske i kulturološke i političke standarde koji su bitni za stvaranje jedne demokratske države, a Hrvatska jest i bit će demokratska država. Who were responsible in 1943. Does he understand that? What can he say to the Serbs about that? Što možete reći Srbima koji su sada zabrinuti zato što su preuzeli oni ljudi ovaj spomenik koji su ih prije 40 godina uništavali? To nije točno. Nisu preuzeli oni ljudi
koji su ih uništavali. Povijest treba prepustiti povjesničarima i povijest se ne može falsificirati. Ovo je demokratska država i ova država gradi svoju politiku na poštivanju svih prava, ali isto tako ova država ima pravo na samoobranu i čuvanje svoje opstojnosti. Na oslobođenom području polako se počinje vraćati život. Nakon gotovo 4 godine blokade prometa željezničkom prugom Zagreb-Vinkovci, danas je iz Nove Gradiške za Novsku preko oslobođenih Okučana krenuo prvi vlak hrvatskih željeznica. Vlak se najprije zaustavio u oslobođenim Okučanima, gdje je na zgradi željezničke postaje zaviorio hrvatski barjak. Potom je krenuo prema Novskoj, gdje ga je među ostalima dočekao ministar pomorstva, prometa i veza Ivica Mudrinić, koji je istaknuo važnost puštanja u promet pruge zapadne i istočne Europe, posebice za gospodarstvo Hrvatske. Riješili smo prijevoz prema Slavoniji i mislim omogućili smo našem gospodarstvu unutar cijele države da konkurira unutar našeg domaćeg tržišta, ali i na svjetskom. U sljedećim mjesecima obnovit ćemo i ovu elektrifikaciju, znači ovo gornje postrojenje, a vrlo skoro isto tako i kompletnu signalizaciju na ovoj dionici. Otvaraju se pošte, banke, vraća se civilna vlast i počinju pripreme za postupni povratak prognanika. Ovo smo sad na jednu vrstu pa smo. Ovdje je Hrvatski radio Okučani na frekvenciji 93,6 MHz. Juhuj! Poštovani slušatelji i hrvatski branitelji, želimo vam dobar dan. Hrvatski radio Okučani započinje emitiranje u slobodnom. Himna, pripremi se. Dečak, ženi. Osjeća se kao čovjek koji ispunjava svoje obećanje. Obećao sam Slavoncima da ću doći u Vinkovce sa vlakom. Ispunivši svoje obećanje, predsjednik Republike dr. Franjo Tuđman, praćen najvišim dužnosnicima Republike Hrvatske i veleposlanicima akreditiranim u Hrvatskoj, nešto prije 10 sati vlakom je stigao u Okučane. Obilazak Okučana počeo je pozdravljanjem s okupljenim građanima koji su srdačno pozdravili predsjednika. Većina okupljenih povratnici su u Okučane nakon pune 4 godine izgnanstva. Predsjednik se potom uputio u potpuno očuvanu pravoslavnu crkvu, za koju je, podsjetimo se, srpska propaganda tvrdila da je opljačkana i spaljena. Predsjednik je sa zadovoljstvom ustvrdio da je crkva neoštećena, te da je to još jedan dokaz civiliziranog postupka hrvatskih snaga u operaciji Bljesak. Predsjednik se zatim uputio i do mjesta na kojemu se nalazila katolička crkva, koju su četnici srušili do temelja i na njezinu mjestu postavili tržnicu. 10. lipnja predsjednika Hrvatske okupljeni građani izuzetno su srdačno pozdravljali, spontano mu prilazili i razgovarali s doktorom Tuđmanom o svakodnevnim problemima i budućnosti. Prolazeći glavnom ulicom, predsjednik je zastao kod prodavaonice ispred koje se pozdravio s Larisom i Igorom Ograjšekom iz Cernika, ratnim vojnim invalidima iz 1991. godine.
da nam Hrvatska bude ne samo povezana, nego li predstavljalo rak, trajni rak u Hrvatskom nacionalnom biću. Nažalost, želim vam puno. Doviđenja. Nadam se da će se Hrvati vratiti, da ćete uskoro imati koga čuvati. Očekujemo to. Gospodine predsjedniče, dopustite, policija ispalila na pravicima svog djelovanja od Gradiške prema obrambenim crtama protivnika. Nakon te nakon te granate mi više nismo upotrebljavali. Hvala lijepa. Čestitke i priznanja ste već dobili i moja i u smislu odličja, a i čitavog hrvatskog naroda. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Hvala lijepo. Godinu dana nakon vojno-redarstvene akcije Bljesak, oslobođeno okružje zapadnog slavonskog prostora stopilo se u jedinstvenu harmoniju zelenih proljetnih boja. Poput čistoće, nakon kiše, pobjeda je otvorila budućnost. I sav je život ovdje okrenut konačnom povratku u dom i zavičaj, na najsvetije mjesto svakom čovjeku. Umjesto spaljenih zidova, kuća srušenih do temelja obraslih korovom, zablistali su novi crveni krovovi. Na tom je prostoru pred useljenjem 2500 kuća, što ih država obnavlja svojim građanima koji su 4 godine živjeli od strpljenja i vjere u povratak. Promijenilo se jako puno. Pošto stanujemo u tuđoj kući, mislim, ja kad dođem ovdje, prem treba raditi, ja mislim da se odmorim ovdje. Volim svoje vidjeti to, znate kad. I kada mislite da ćete se moći potpuno? Čujte, nije bitno sad ova obnova kako se završta, ali ja mislim za mjesec, 2 dana najzadnje. Da će biti i svinje i krave ovdje i biti opet sve. Livade pokušene, njive su porane, to je tu, dolje sve. Posijao sam 2,5 jutra šenice, 2 jutra zobi, 3 hektara kuruza, a ima još što nije razminano, to sam raskirao sinoć. Išao sam malo orat, a sam odustao. Ipak dečki dođu da to razminaju. I da bunkere zatrpaju. Da možemo raditi na svojoj zemlji kad smo radili prije, da bude i sad. Ako dečki to budu uspjeli razminati. Ipak je znači nešto drugo nego do prije godinu dana. Kuća je kuća. Ja na tavanu budem gore sada spavam u svojem sam, nisam otuđen. Marko je među posljednjima napustio Čaglić, puzajući do Lipnika. Sada još samo žali za stokom koja je nestala. Mala Suzana ponovno nakon 5 godina pronalazi svoje djetinjstvo u dvorištu. Pa meni je bilo kad sam se vratila, bilo mi je žao svoje kuće. Onda smo počeli raditi, graditi, onda su radnici došli, onda su nam sagradili kuću. Sad je puno ljepše, jel? Da.
Ja se radim da se vratim svojoj kući. Do prije godinu dana ovakvi izleti mladeži bili su nezamislivi. Osjećaj slobode u prostoru, nema više iznad glava mržnje koja vreba. I kao da strah nikada nije u njima našao toplo mjesto, slobodni se vikend provodi s roditeljima. Preko tjedna roditelji dolaze sami, svakoga dana. Djeca su u školi, a ovdje je lijepo, može se slobodno igrati s prijateljima, ali i s ljubimcima. Lipik će uskoro izgubiti dio svojih stanara prognanika. Oni se vraćaju svojim obnovljenim kućama u Čaglić. A dječje igre dugo će još imati ratne scenarije. Ova grana u igri predstavlja bazuku, ali srećom dječji smijeh odbacuje njezinu zloslutnu ulogu. I dok se prognanici spremaju za povratak svojim kućama, u hotel Lipa vraćaju se gosti. Ono što nas posebno raduje, to je povratak naših gostiju koji se vraćaju, koji su prije rata bili naši gosti, koji se počeli polako vraćati. Kako se vraćaju, kako osjećate da se vraćaju, jer dolaze ovdje kao gosti? Da, dolaze kao gosti. Boraviti u našem hotelu kao turisti. To je ono najbitnije zašto smo ovdje. Ovo je jedan od najnovijih objekata obnovljenih u Lipiku. Obnovljen je prije 2 mjeseca. Kao jedan od najvećih restorana u zdravstveno-rekreativnom centru. Tu se održavaju pretežno plesne večeri. U svakom slučaju ljudi trebaju ovdje malo odmora, malo da se opuste nakon svih ovih razaranja i strašnih događaja. Ljudi se žele malo odmora, malo zabava, malo plesa. I sad ćemo mi probati i ponuditi. Nogometno igralište ponovno okuplja poklonike najvažnije sporedne stvari na svijetu, nogometa. Tu je i dežurni liječnik, dr. Vladimir Solar, koji nikada neće zaboraviti svoje višemjesečno zarobljeništvo. Puno se ljudi i vratilo, još je obnova u toku, u punom jeku zapravo. Sad tek dolaze one finalni radovi. Neke su kuće obnovljene do kraja, kao moja, a druge još nisu baš do kraja, tek su pod krovom, ali život se vraća u punom smislu. Probuđena priroda obnavlja dušu. Zapuštene livade postaju uredne, posijane parcele. Oživjele okućnice i uređeni voćnjaci donose ugođaj negdašnjeg pitomog mira. Ovdje u Benkovcu kraj Okučana svoj su privremeni dom našli izbjegli Hrvati iz Bosne. Okupljaju se po prvi puta na zajedničkoj svetoj misi, a s njima je i fra Jure Stipić iz župe Stratinske kod Banja Luke. U župi Okučani ima dakle župana iz 125 župana. Onda možete znati mentaliteta koliko je ovdje naseljeno. Treba to pokušati zaista sve objediniti, ujediniti, učiniti da budemo jedno srce, jedna duša, a to će zahtijevati veliki trud i veliki posao. Pa, nadam se da će nam onaj gore biti u pomoći i dobri ljudi Hrvatske izaći u susret, pa da ćemo to uista što smo planirali i ostvariti. Ovo je na neki način početak, prvi put se okupljaju. Prvi puta Sveta misa ovdje i obavit ćemo blagoslov polja. Kako je to bio običaj u mnogim našim župama, odakle smo mi došli ovdje, sad ćemo to obnoviti. Biće to drago ljudima koji su došli na ovaj teren, da ono što su ostavili tamo zaživi na ovom terenu. Novim se susjedima u gotovo praznom selu obradovala baka Grizda Sibinčić, rijetka stanovnica koja je ostala nakon Bljeska. Malo je nas je ostala, niko se ne smije usuditi, ja sam im rekla, hoćete se, vratite. Rekao, ja imam sad bolje komšije nego što sam imala. Mi se slažemo, ovi se nam čude,
i iz Bijele stijene, iz Bokćevaca. Kaže, naši ko se god doselio neće s nama da govori. Kaže, šute od nas, kaže, pa, kaže, oni su uljeza, nismo mi. Rekao, ja njima idem u posjet. Ja sam imala bašću, bila kod kuće, ja naberem paradajza, paprike i odem i odmah se upoznam. Imam jaja i žene, sad će ići u oktan. Nedjeljom za svete mise ožive i Okučani. Zajedno se okupe povratnici, prognanici i izbjeglice. Središte Okučana uređeno je, niču male trgovine. Postavljen je i kamen temeljac za novu župnu crkvu, na starim temeljima porušene. Dječji vrtić za sada je montažni. U njemu je sve više najmlađih. Vi ste bili cijelo vrijeme ovdje? Cijeli rat. Da. Kako je bilo? Svakako. Svakako je bilo, ali izdržalo se. Ovaj je otišla 91. od godinu dana, ošla od kuće. Ovaj je bila u Trbubu, ošla. I još jedno se rodilo. Evo i sad živite sa svim unucima? Da, zajedno. Sad živimo s njima. A vi ste bila prognanica, jel? Da, ja sam bila u Novoj Kapeli, smo bili 4 godine. Jeste se sad već uspjeli srediti? Pa jesmo, kupili smo se još u Kapeli neke stvari, znate, u kući svoje nismo našli ništa, ali smo to donesli iz Kapele i tako da smo to, sin je tamo imao stan. Opet se je to nekako. Željeznički i tako da smo to i donekle. A sve smo na novo krećili, sređivali, frajkali, a joj, da se ne govori sve. Život se ovdje vratio. Problem je što nema za sve posla. Najviše povratnika radi u šumariji, na željeznici, u pošti. Magličasto treperenje prolazećeg vlaka za ljude ponovo nađenih domova ima značenje povezanosti s ostalim krajevima domovine. Nizovi novih obnovljenih kuća. Ovdje je u Gornjim Bogićevcima već 30 obitelji uselilo i živi ovdje. Nove kuće sa svojim pristiglim vlasnicima već ostavljaju dojam malih, zasebnih kutaka u koje se ponovno uvlači intima njihovih vlasnika. Mi jesmo tu i samo idemo spavati u Novu Gradišku i djeca su preko vikenda i ostanemo i spavati. Dok nam se obnovi, da imamo gdje svi biti. Nas je velika familija, onda polak smo u Gradiški, a polak tu. Nemamo gdje svi se smjestiti. Za mjesec dana Gornje Bogićevce više neće napuštati mještani. Većina obnovljenih kuća bit će useljena. Obrađeni su vrtovi, uređeni voćnjaci. Prije se obrađivalo oko 10 jutara, sad oko 4 smo zasijali. Jačam nismo uspjeli kad nas je kiša uhvatila. Traktor smo kupili, svi drugi dok smo bili u pregonstvu, a nešto strojeva smo nešto našli, nešto uradimo u kompaniji sa stricem, tetkom i tako. U Gornjim Bogićevcima, baš kao i u Dragaliću, prije godinu dana niti jedna kuća, a sve su bile prognanih Hrvata, nije ostala cijela. Do temelja su bile spaljene ili razrušene. Danas su cijela naselja obnovljena, s dovedenom infrastrukturom. Kuće će uskoro biti namještene pokustom, za koje će na ovom prostoru država osigurati 100 milijuna kuna za 2500 obnovljenih domova. S obnovljenom prugom Zagreb-Vinkovci povezuje se i Jasenovac, prvo oslobođeno mjesto u Bljesku.
Autocesta koja je 4 godine bila zapuštena, sada je prometni krvotok koji povezuje hrvatske krajeve. Postupno se liječe i duhovne rane. Pakrac, koji je 4 godine bio na udaru terorističkih djelovanja četnika, danas se u cijelosti vraća svojim hrvatskim korijenima. Godinu dana nakon akcije Bljesak, ono što Pakrac ne može ni čekati zaboraviti, to su hrvatski branitelji koji su svojom hrabrošću, svojim životima branili i obranili ovaj grad. Bili bismo jako sretni da Pakrac doživio ono što je doživio na duhovnom planu, doživio je obnovu, duhovnu obnovu, kulturnu obnovu. Sad upravo imamo najviše prijedu u prošlu godinu i ovu i nadam se u buduće, evo, svaka subota i nedjelja imamo nastup. Mladi su se svi uklopili u nas starije malo, što se nas tiče, vježbaju, rade, pokривamo cijelo ovo naše područje, predstavljamo naš kraj, kažem, sve je u najboljem redu.